planina, srce mi je do neba. Toliko sam sretan i radostan što vas vidim u ovolikom broju okupljene danas ovdje u Kraljevoj sudnici. Draga braćo i sestre, članovi Franjevačkog svjetovnog reda, Franje, dragi hodočasnici, sve vas na početku ovog svetog misnog slavlja u ime naše samostanske zajednice ovdje u Kraljevoj sutjesti od srca pozdravljam i izražavam vam srdačnu dobrodošlicu. Želim da se ovdje u klubu našega samostana i vašeg samostana, samostana svih nas, da se ugodno i lijepo osjećate kada obilježavamo spomen našem Franjevačkom redu smrt naše blažene kraljice Katarine, 545 godina od njezine smrti. Ali isto tako, ove godine smo u znaku jedne od velikih obljetnica koje ove godine slavi cijela Franjevačka obitelj. 800. obljetnica Božića, što ga je sveti Franjo na nov način obilježio u svom samotištu Greču. Pozdravljam prisutnu braću frate, svećenike, koji su došli s vama, dragi hodočasnici. Pozdravljam i časne sestre, članove nacionalnog vijeća na čelu sa Framirom Relotom, nacionalnim asistentom trećeg Franjevačkog svjetovnog reda. Pozdravljam posebno vikara Hercegovačke Franjevačke provincije Framiru Šegu, koji je također došao sa svojim hodočasnicima. Pozdravljam i na kraju, na početku uvodnog govora, fragranu Pranješa, našega čarbija, kojeg dobro poznajemo svi ovdje, posebno u Kraljevoj sutjesci, definitora naše Franjevačke provincije Bosne i Srednjene, koji će slaviti ovo svjetovisno slavlje. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga, milost Gospodina našeg Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, da dostojno slavimo ova sveta potajstva, pokajmo se na početku za svoje grijehe. Ispovijedam se Bogu svemogućemu i vama braćo, da sam grešio mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Oh.
seminara. Hvala vam svima na vašim darovima. Iduće nedelje Sveti Misa slavit ćemo ovdje u Župnoj crkvi u redovitim terminima, te Čarkićima, Dobrinu i Mjelavićima. Danas smo proslavili dan kraljice Katarine. Zahvaljujem da Dragi Kramić u Čarkinu, da je mistor naše Franjevačke provincije Bosne i Srbije, koji je predvodio svečanu Svetu Misu i pod njom propovjedao. Nakon Svete Mise u našem samostanskom dvorištu bit će tradicionalna 24. smotra folklora. Katarinu još i danas čuvaju žene sutješkog kraja, koje prema predaji nose crne marame u znak žalosti za bosanskom kraljicom. Prije nego se zahvalimo donatorima ove naše kulturne manifestacije, želimo da se zahvalimo našoj dragoj dugogodišnjoj prijateljici hrvatske folklorne skupine Bobovac, Ani Dojčinov, koja je osnovala hrvatsku folklornu skupinu Bobovac prije 27 godina, te udarila temelje tradicionalnom održavanju ove manifestacije pod nazivom Dani kraljice Katarine. Cijeli sutješki kraj pamtit će po osmijehu, vedrom duhu, širenju tradicijskih vrijednosti našeg kraja. Nadamo se da si ponosna na sve nas što smo nastali sa nečim što si sa puno ljubavi godinama njegovala. Prisjetimo se i ostalih članova folklorne skupine koji su nas napustili. Neka počivaju u miru.
Kraljeve Sutjeske. Predstavit će nam se pjesmama Bobovcem se šetala i Crne oči.